Sahara puna pjesama iz Perzije, samovar za čaj, miris širanskog cvijeća, ručno tkana slika, tepih iz stare čaršije, gdje čovjek prodaje tepihe. U Tabrizu vještina, predivne plave lehe, na bakru ispisane od isfahanskih majstora. Umjetnost neprocjenjiva, čiste srca i oči, prašinu otklanjane ne čine život ljepšim. Umjetnost je svjesna, teško je opisati svu ovu ljepotu. Radove treba gledati izbliza, nismo daleko u vašem smo komšiluku. Galerija Isfahan srce nam prija, u Baškaršija dočekat ćemo vas cvijećem iz vrtova perzijskih tepiha. A od tog cvijeća naučit ćemo tajnu prijateljstva svih ljudi, svijeta harmonična.